Međunarodni je dan žena. Članovi gradske organizacije SDP-a Koprivnice su s tradicionalnom podjelom karanfila počeli već u ranim jutarnjim satima ispred Podravke. Osmijehe i cvijeće poklanjali su predsjednik gradske organizacije SDP-a Tomislav Golubić, Željko Vugrinec i gradonačelnik Mišel Jakšić, koji je osim karanfila ženama uputio i iskrene čestitke. Evo, Međunarodni nam je dan žena, a provodite, ajmo reći, već tradiciju ovdje ispred naše koprivničke prehrambene kompanije, pa da čujemo nešto o položaju žena i što bi im želili poručiti. Pa prije svega iskoristio bih ovu priliku da svim ženama čestitam njihov dan, Međunarodni dan žena ili 8. marti. Iskoristio bih ovaj dan da poručimo da nam je izuzetno važno i da nam je izuzetno stalo do toga da se ne prisjetimo ženskih prava samo na 8. mart, nego da se prisjećamo cijelu godinu. Dakle, svim ženama od sveg srca želim da se počnu poštivati njihova prava, da imaju mogućnost na pošten rad, na poštenu plaću, da nisu toliko podređene u nekim pravima u odnosu na muškarce. Naravno da se konačno kao društvo odlučno obračunamo sa nasiljem kojeg nažalost ima sve više i da se konačno usvoji Istanbulska konvencija, da i naša zemlja postane dio modernog, razvijenog svijeta koje zna cijeniti one za koje se veli da drže 3 zida kuće, to su naše žene. Tradicionalna podjela se kao i svake godine održala na 10-ak lokacija u Koprivnici, među kojima su i Belupo, Elektra te policijska uprava Koprivničko-Križevačka.